Duhovni svijet nije toliko interesantan svijesti. U biti, ne samo da nije interesantan, nego ono ne može niti shvatiti duhovne akcije ili osjećaje i djelovanje iz duhovnog. To su nekompatibilne stvari i samim time svijest nikako ne može biti dio duhovnog. Budući da mi svijest koristimo u svakodnevnom životu, onda ako ona dominira, onda duhovne akcije ili meditacije ili bilo kakvo neko djelovanje njoj postaje naporno, dosadno, ima veliki otpor prema tome i gura nekako čovjeka dalje od toga. Evo ja baš sad, recimo, dok sam tu sidim, osjećam tu dosadnost. Kako mi je dosadno. I onda ljudi često kažu dosadno mi je i idu nešto raditi. Bilo šta, zabavljati se, čitati, gledati. Pa bez obzira li to bila neka duhovna literatura ili duhovni video ili čita neku knjigu ili... A često to završi na najobičniju zabavu ili beskonačno čitanje i gledanje nekih određenih stvari, ne iz razloga da se napreduje i uči, nego iz razloga da ti nije dosadno. Jer onda ti svijest daje neki privid uloge ili neku višu svrhu. Tako da bez obzira zapeo ti u nogometu ili zapeo u teorijama zavjera ili konstantno bio u nekim duhovnim pričama, ako svijest dominira, onda to ne ide u duhovnom, nije duhovno, ne napreduješ, recimo to tako, ako ona nastavi dominirati. Dakle, kako sad u biti fora u duhovnom radu je da imaš dvije neke ključne točke po meni, ili možda i više, ali prva je da razumiš kako to funkcionira i drugo je da počneš promatrati sebe i dok promatraš sebe počinješ vidjeti te misli, slike koje ti se pojavljaju u glavi i onda odlučivaš ih ignorirati ili ih odlučivaš ajmo reći obrađivati, tako, djelovati po njima, razmišljati o njima i tako. I to je taj prvi neki promatrač. Drugi puno važniji dio, ili ajmo reći drugi dio koji je puno i teži je da i kad u trenutku ti kad nemaš nekih misli, da možeš vidjeti to stanje koje se događa. Često je to stanje nedefinirano, nekako često je to stanje onako kao magla neka ili kao nešto zamućeno. Gdje ti generalno se ne osjećaš ni dobro, niti se osjećaš loše, nekako ti je kao dosadno ili recimo ne možeš se odvojiti od toga. Pa iako kažeš menom ne dominiraju misli, ne dominiraju slike, nikakvi kompulsivni, impulsivni poremećaji, onako osjećam se ko riba na suvom. Niti živim, niti ne živim, niti sam ugodno, niti mi je neugodno. Kao da u pozadini uvijek stoji neki teret kojega ne vidiš i ne možeš ga se riješiti. To vam se događa sa dosadnom. Dakle, sve je u biti ok, ti si duhovan, napreduješ duhovno, ali ti je dosadno. I onda kažeš, dosadno mi je. Koliko god radiš meditativne prakse, uvijek postoji otpor i one su uvijek dosadne. Uvijek djevaš, uvijek ti je ko će to i tako dalje. Sad, onaj koji zdjeva, onaj kome je dosadno, to je svijest. I ona će uvijek djevati i uvijek će biti dosadno i uvijek će postojati otpor. I to jednostavno treba polako početi razbijati. Kako razbijati? Tako da u biti, ako možeš shvatiti da ti nisi svoje misli, da nisi svoje slike koje ti se pojavljaju u glavi, isto tako vrlo lako možeš shvatiti prvo da ti nisi emocije su onako jasno vidljive pa se čovjek može lako od njih na neki način odvojiti.
puno je teže odvojiti se od tog stanja koje ti se pojavljuje, kao neka poludepresija. Jel? Puno teže se odvojiti od tog nekog tupila, ajmo reći, nazvat ga tako, koji u svijesti vlada kad ona gubi svoj neki smisao. Jel? Jer u biti na duhovnom putu ti gubiš te neke, ne da gubiš, nego nemaš više pažnje okrenuto prema materijalnom, gubiš te ambicije, recimo to tako, za uspjeh u materijalnom svijetu, jedino što te zanima je duhovno. I svijest tu sad počima lagano gubiti taj svoj zamah ili inerciju, jer je prije bila oduševljena sa stvarima koje može postići, koje može kupiti, ti može ići, šta može vidjeti, šta može eventualno saznat, naučiti, biti veća i tako dalje. To je sve u duhovnom smislu, na duhovnom putu, to su sve stvari koje otpadaju. Jer osobnost nije uopće briga niti malo za ikakvim materijalnim uspjesima, jedino što nju zanima je spajanje s dušom i ispunjavanje te njene svrhe, a to je život vječni, to jest odlazak ili recimo prelazak u konstantno bivanje u duhovnom, to jest biti vječno živ. Ja? I zato je to u biti taj neki korak, niti ne poistovjećivanja sa svojim tijelom i stanjem u kojem se tijelo nalazi, nikako razmišljanje, razglabanje o bolestima, o prehrani, o vježbama, o zdravom životu, o GMO-u biološkom, i to danas svi ti neki duhovnjaci, i ja sam isto daleko od toga da nisam razmišljao i o sirovoj hrani, bavio se time i tako dalje. Međutim, ono što je prekrasno u ovom znanju je da je to ono čisto. Šta znači čisto? Da sva ta sranja počne otpadati. Šta jedeš, je li hodaš bos, je li piješ demineraliziranu vodu, destiliranu vodu, je li to ok? Ma je, to je ok. Šta? Ne piješ ovo, ne piješ ono, živit ćeš 5 godina duže, 10 godina ćeš živjeti duže, 20. Nebitno. I šta? Ništa. Dakle, 20 godina duže je ništa u usporedbi sa vječnošću. Prema tome mislim da definitivno na to ne treba trošiti veliku energiju. Eto.